U svom izvještaju Schmidt je upozorio kako su na djelu do sada nezabilježeni napadi na Dejtonski sporazum i ustavnopravni poredak BiH, u što je svrstao i napade na njega samoga, kao i na Ustavni sud BiH. Novinar Zoran Krešić ističe kako se mogao očekivati ovakav izvještaj, jer se visoki predstavnik želi do kraja obračunati s Dodikom. Prije svega administracije Sjedinjenih Američkih Država, koje žele riješiti Dodika na način da ga razumiju kao remetilački faktor, sve ono što postupa vezano i za donošenje odluka Ustavnog suda, vezano za određene reformske projekte, procese koje tiču Europske unije i NATO-a, ja bih rekao da je u tome kontekstu prije svega napisan i ovaj izvještaj. Dok Christian Schmidt optužuje Dodika za kršenje Dejtonskog sporazuma, iz RS-a tvrde suprotno da visoki predstavnik svojim postupcima unosi nemir i da se ono drži mirovnog sporazuma. Ono što je u Republici Srpskoj je imovina Republike Srpske. A šta radi Christian Schmidt? Formira radnu grupu koja hoće da sve što je u BiH, odnosno u Republici Srpskoj i Federaciji BiH, tituliše, upiše kao imovinu Bosne i Hercegovine. Obraćanje Schmidta pred Vijećem sigurnosti za novinara RTRS-a Gvozdena Šarca samo je dokaz da on sebi želi osigurati legitimitet kojeg nema u srpskom narodu. Niko u Republici Srpskoj, ni Milorad Dodik, ni niko od ljudi iz političkog svijeta, običnih ljudi, nema ništa protiv Christiana Schmidta. On je državljanin Njemačke, sticajem okolnosti došao i ovdje i sebe predstavlja kao visoki predstavnik, ali nije sebi priskrbio taj legitimitet. Dok ga ne priskrbi, on nije ništa drugo do njemački državljanin koji se neutemeljeno, nezakonito, rekao bih, predstavlja kao visoki predstavnik. I sve dok je tako i dok je sadašnjeg stava Republike Srpske, postojeće taj klinč. A klinč nikome ne ide u korist. Ono što najmanje treba Dodiku je da se spušta na nisku razinu kada govori o Schmidtu. Krešić smatra kako se mora obhoditi s poštovanjem prema svakoj osobi, iako ne poštuje samu poziciju visokog predstavnika. Mislim da u brojnim stvarima gospodin Dodik ima argumente za ono što priča, što zapravo traži, unatoč tome što i administracija Sjedinjenih Američkih Država OHR-a tvrdi drugčije, kao što je pitanje državne imovine, koja je zapravo suština svega, i neke druge razlozi koji zapravo su sada proistekli iz te cijele priče. Naime, međunarodna zajednica je ograničila značajna financijska sredstva gospodinu Dodiku i to je zapravo jedan dodatni izvor nervoze koji se može osjetiti u njegovim istupima. Schmidt nije došao na sjednicu Vijeća sigurnosti, ali je tamo bio predsjedatelj predsjedništva BiH Željko Komšić, koji je u svom istupu ponovno kritizirao Hrvatsku i njenog premijera Andreja Plenkovića zbog navodnog miješanja unutarnje poslove BiH. No odmah mu je odgovorio hrvatski veleposlanik pri UN-u Ivan Šimonović. We would like to commend recent progress. Želim naglasiti našu potporu visokom predstavniku Schmidtu. Njegove su odluke značajno unaprijedile političku stabilnost i funkcionalnost BiH. Nužno je nastaviti rad na ustavnim reformama u BiH, odnosno izmjeni izbornog zakona kako bi se osigurala ravnopravnost konstitutivnih naroda i svih građana. Za razliku od BiH kao države, Hrvatska ne priznaje Željka Komšića kao legitimnog člana predsjedništva BiH. On je preuzeo taj položaj manipulativnim izbornim inženjeringom. Iskreno se nadamo kako će izmjene izbornog zakona spriječiti takve manipulacije u budućnosti. And functioning of the country. Ovo je bio 64. izvještaj i čini se da se možda i prevelika pažnja daje svemu ovome, jer se samo potvrđuju poznata stajališta kada je u pitanju sukob Schmidta i Dodika. No srećom, Bosna i Hercegovina je daleko od eventualnih sukoba, jer Europska unija jamči nedjeljivost i sigurnost.